Rođenje djeteta je jedinstven i neponovljiv trenutak u našim životima. Biti roditelj znači najveću radost i sreću za svakog od nas, ali i stalnu brigu i odgovornost za budućnost naše djece. Želite svojim najmlađima omogućiti financijsku sigurnost u razdoblju odrastanja i osamostaljivanja. Uz pomoć Triglav osiguranja olakšat ćete njihove prve korake u samostalan život, čak i ako ne budu nastavili školovanje. Stipendijsko osiguranje je poklon za djetetovu budućnost. Stipendijsko osiguranje predstavlja kombinaciju osiguranja i štednje. To je oblik životnog osiguranja kojim osiguravate sebe u korist svog djeteta, unučeta ili vama drage osobe. Njegova namjena je da djetetu od ugovorenog dana i za dogovoreni period obezbedite novčanu naknadu, to jeste stipendiju. Za razliku od klasične štednje u banci koja se isključivo veže za uplaćeni iznos, stipendijsko osiguranje omogućava da se ukupni namijenjeni iznos isplati djetetu nakon isteka police, čak i kada se osiguranoj osobi dogodi ono najgore. Za vrijeme uplaćivanja premije možete zamijeniti korisnika stipendije. Za vrijeme isplaćivanja stipendije zamjena korisnika više nije moguća. Kolika će biti renta ovisi o financijskim mogućnostima ugovarača osiguranja. Njenu visinu određujete unaprijed i ona nije ograničena.